zorje, njišeju se pola, plava kak morje. Znad krova tračec toplega dimana, plotu lonček na vetru se klima. Meglene zorje, zorje ledvene, pod njimi spiju ledine nekošene. Sopiraju se steze, budi u tiši, negde u dvorištu pevec kriči. Tak volim te zorje, volim te megle, kaj su kak preja po selu legle, kak mavula meke i leke kak sen. Za njimi dojde tak lepi den, zavuru dve megla da otide i da sončece ide nek pride, spet uzadiša celi kraj, žvrgolil butiček naš dragi kaj. Meglene zorje, zorje ledvene, pod njimi spiju ledine nekošene. Sopiraju se steze, budi u tiši, negde u dvorišću pevec kriči. Tak volim te zorje, volim te megle, kaj su kak preja po selu legle, kak pavula meke i leke kak sen. Za njimi dojde tak lepi den, zavuru dve megla da odide i da sončece ide nek pride, spet uzadiša celi kraj, žvrgolil butiček naš dragi kaj, žvrgolil butiček naš dragi kaj. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Nadam se da ste puni emocija slušajući ovu prekrasnu pjesmu, jer je ovo danas posebna svečana božićna emisija. Ne znam jesu li bile meglene zorje ili su bile kišne zorje, ali uspješno su nam i sa voljom došle današnje gošće. Ponajprije moram zahvaliti što ste nam uspjeli doći. Sestre, pjesnikinje, poetese, nagrađivane, puno toga u puno različitih uloga. Evo, čula sam i baka nekoliko puta. S velikim poštovanjem vas pozdravljam. Draga Slavica Sarkotić i Natalija Bajer. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Najljepša. Moramo reći zašto smo mi počeli sa Meglenim zorjama sa Krapinskog festivala. Izvolite, Slavice. Vi ste autorica teksta. Pa eto, Meglene zorje su nešto što je meni posebno važno. Posebno su mi važne te moje pjesme koje su uglazbljene, ima ih preko 25, zato što znam da će njih puno više ljudi čuti nego one koje su u knjizi pročitati. Inače, ovu pjesmu, ja sam pisala tekst,
Robert Grubišić je napisao glazbu. Andrina Ferleta je svojim fenomenalnim glasom, to ste imali priliku Kao da je čuti. pisana za nju. Kao da je pisana nije za nju. kajkavka. Ona je inače Slavo iz Kvarnera. Njima kajkavski nije materinji jezik, ali su tu pjesmu nekako shvatili i donijeli je na najbolji mogući način. A još samo da napomenem da je Andrina Ferleta proglašena na melodijama Istre i Kvarnera najboljom interpretatoricom. Ma, to smo i sada ovdje svjedočili. Zapravo smo emotivni, pogotovo u ovo blagdansko vrijeme. No, molim vas, najavila sam vas, sestre, poetese, književnice. Imate puno uspjeha i nagrada. Od prošle godine ih je opet, pa da čujemo najnovije. Pa ja nemam toliko mnogo nagrada kao Seka, obzirom da ona ima puno više staža, ali ako evo već sada pitate za prošlu godinu, istaknula bih da sam objavila knjigu, zbirku kratkih priča svakodnevno, koju evo tu vidim imate uz sebe, i tu mi je pomogla Matica Hrvatska, ogranak naš u Virovitici, jer su oni bili nakladnici, i potom je u Zagrebu ovdje predstavljena na festivalu knjige koji je organizirala središnjica Matice Hrvatske. Nakon toga za tu knjigu je naš ogranak Matice u Virovitici dobio srebrnu povelju, pa sam evo ponosna na to priznanje. A osim toga ove godine sam sudjelovala u Varaždinu na natječaju za kratku priču i dobila sam Marijinu nagradu. To je nagrada koja se dodjeljuje najboljoj priči koja je napisana na kajkavskom. Znači, naš kaj, da. Da, imate se čime pohvaliti. Hvala, da. I evo najnovije sudjelovale smo obje na natječaju Stjepan Kranjčić u Križevcima. To je jedan natječaj koji već dugo godina traje, a u stvari je riječ o duhovnom književnom stvaralaštvu i ondje je Seka osvojila prvu nagradu za monodramu, a ja sam dobitnica druge nagrade za kratku priču i druge nagrade za putopis. I još mi je otisnuta jedna pjesma u toj također zbirci koju ću vam kasnije pročitati. Evo, iskrene čestitke. Hvala. Ali, pa i naša draga Slavica, osim što piše sjajne pjesme koje se uglazbljuju, evo ga, novog romana Djevojčica s tajnom. Od meglenih zorja na Majske poljane. Na Majske poljane, da. Mi smo vam danas došli kroz kišu, ali s punih srca. I nismo u stvari došle da bi se hvalile, nego da jednostavno pošaljemo neke poruke, predbožićne poruke ljudima koji nas gledaju i slušaju. Ja, ako zaboravim neku nagradu, nije niti bitno. Sestra je već neke spomenula. Ja bih samo rekla da sam ove godine, evo, 2 pjesme su mi uglazbljene, jedna na Krapini, jedna na Pitomači. Tu sam po 3. put dobila nagradu Drago Britivić, što mi je posebno drago, drugu nagradu ove godine. I da, evo, nakon više godina imam 2 nove knjige, 2 novorođenčeta. Knjiga Djevojčica s tajnom je o djevojčici iz Majskih poljana, koja je u životu izgubila gotovo sve. Izgubila je svoj dom, svoju kuću, izgubila je svoje selo, izgubila je oca, izgubila je baku, izgubila je drage životinje s kojima se družila, prijatelja i svoju školu, ali joj je ostala majka i njen brat, njena velika ljubav. I kad su došli u Sisak, u takozvano naselje kontejnera, i zovu ih kontejneraši u školi, ponekad je nailazila na poteškoće, na sve se privikla i svojim urođenim optimizmom ona je došla do toga da na kraju ta knjiga završava happy endom i porukom nade za sve one koji misle da možda im se srušio svijet. Ja često gledam te ljude, ja sam s njima živjela, znate, ja sam u Sisku provela najveći dio života. I teško mi je prolaziti sada kroz taj grad i vidjeti porušene kuće i fasade oštećene i ponekad ljude tužne. Ali htjela bih reći da čovjek u stvari nikada ne zna što mu sutra nosi. Znate, jedan glumac je rekao otprilike ovako:
da život ne mora biti lijep da bi čovjek bio sretan. Da život mora biti sadržajan. A da bi život bio sadržajan, tu pomaže jedino ljubav. Jedino ljubav je ta koja nas drži, koja nam vraća nadu i koja naš život čini smislenim. Čak i onda ako smo negdje u kontejneru, ako smo tužni i ako nas nitko nije posjetio unatrag nekog vremena. Nemojte ljudi biti tužni. Okrenite se oko sebe. Ima puno dobrih ljudi. Jako puno. Ali, evo, poštovani gledatelji, zašto sam ja u goste dovela ove dvije sestre pjesnikinje? Iznimno su vas i iznenadile kad su u prošloj godini gostovale zbog toga što njeguju upravo one ljudske vrednote o kojima mi stalno govorimo, a one ih svjedoče. Dakle, o ljubavi prema zavičaju, o domaćoj riječi, o ljubavi prema obitelji, o članovima obitelji. Dakle, uvijek ističemo kako je naša katedrala obiteljski stol gdje se učimo voljeti. Jer ako se naučimo voljeti, kako vi govorite, onda imamo pravi temelj na kojem onda izgrađujemo sve druge naše uspjehe. Možda je sad vrijeme da nam ispričate, odnosno izrecitirate svoju pjesmu o majci. Jer i vi ste, Natalija, isto tako u svojoj knjizi počeli sa prvom pričom majka. Dakle, majka. Evo, svim našim majkama i svim bakama, pogotovo bakama koje su možda sad negdje same i razmišljaju o tome kako su nekada slavile u obitelji Božića, danas su možda zaboravljene. Evo jedna pjesma za vas. Evo, upravo to sam htjela reći. Hvala vam što ste vi to rekli umjesto mene. Točno tim riječima sam htjela reći. Za one mame koje su same. I samo još dopustite mi da malo se pohvalim. Ova pjesma Mama je u 24 godine recitala u Mariji Bistrici. Prvi put polučila uspjeh da je dobila prvu nagradu stručnog žirija i prvu nagradu publike. Što se nikad prije nije dogodilo. Dakle, nešto je ljude dotaklo. Svi smo imali mame. Imali. Neki ih imaju još i ti su sretni. I moramo ih znati čuvati i voljeti. Pogotovo tako je. Pogotovo ako ih imaju. Izvolite. Mama. Kad čujem pjesmu La Paloma, ja ne vidim bijelu golubicu. Nikada. Ja vidim brod. Veliki, crni, prekooceanski, koji odnosi mog djeda na kraj svijeta. I vidim moju baku i 3 djevojčice. Jednu od 13 godina, to je moja mama. Jednu od 4, to je jedna moja teta. I jednu tek rođenu, to je druga moja teta. A mali brat umro po rođenju, spava na Vukovinskom groblju. Moja mama. Dijete, a ujedno i pomoćna mama, ovim malenima. Dok baka teško radi, moja mama koja s 10 godina potpuno oslijepi i progleda nekim čudom nakon par mjeseci. Moja mama koja golim prstima hvata žeravicu koja je pala na prste njenoj malenoj sestrici. Moja mama koja u strahu od bombi skriva sestre u dubinu zidane peći, tamo gdje se suše drva i štiti ih svojim tijelom. Moja mama koja ne nosi svilene čarape koje joj iz Australije šalje otac, nego ih prodaje bogatim djevojkama, a ona za taj novac kupuje kruh. Moja mama koja me nosi na leđima već veliku iz bolnice do autobusne stanice, a znoj joj probija tanku tkaninu bluze. Moja mama koja čisti staru ciglu kako bismo sagradili novu kuću. Moja mama koja ustaje u 5, sprema se, a potom satima stoji zimi na tržnici i prodaje sir gospođama iz grada. Moja mama koja prodaje svoje 4 krave kako bih ja imala krov na kući. Moja mama koja podiže moju djecu i u svojoj starosti vedrim me duhom bodri kad klonem. I mene i moju sestru. Pokriva joj hladan spomenik od mramora, a ja joj pravim
vječni spomenik od riječi. Hvala vam najljepša. Evo, poštovani gledatelji, mislim da poslije ovakve pjesme, koja je čista emocija, bi valjalo malo šutjeti i razmisliti o našim majkama, o našim tetama, o našim bakama, o svima onima kojima smo mi uvijek bili prioritet, koje su nas grlile kroz djetinjstvo i sad nekako nas je život odvojio, ali nikada ih ne bismo smjeli zaboraviti. I kad su njihovi rođendani ili bilo kakve proslave, ma što je brojka veća, to su nam oni važniji. Evo, hvala vam na ovoj iskrenoj emociji. Evo, nekako nam se sada nadovežite, draga Natalija. Vi ste i učiteljica još uvijek u osnovnoj školi. Koliko je zapravo važno da te male glavice gledaju u različitost, ako postoji bilo kakva različitost, kao vrlinu, a da je najvažnije da budu dobri i bolji jedni prema drugima. Upravo to je najvažnije, da budu dobri i da uvijek nastoje postati još bolji. Mi u školi ne trudimo se samo, nećemo ih naučiti u smislu akademskih znanja. Naravno da educiramo djecu, ali prije svega ih nastojimo odgajati. Imamo sreću da smo u jednoj manjoj sredini, jer radimo u školi u Gornjem Baziju, i naši su učenici, moram reći, zaista dobri, empatični. I mnogi od njih sudjeluju uvijek u različitim akcijama u kojima se pomaže drugima. Imamo i volontere, imamo one koji pomažu u azilu, u Virovitici. Imamo neke članove njihovih obitelji koji sudjeluju sa mnom u Virovitici, u Franjevačkom samostanu, u radu Vjere i svjetla, gdje je opet ta ljubav majčinska ponajprije bitna, da se onima kojima je potrebna pažnja, ljubav i njega daje i uvijek iznova. I vjerujem da svi cijene te njihove napore i da je to ono što u stvari najviše jedni drugima možemo dati. Predbožićno je vrijeme i većinom kada se malo oko sebe osvrnemo, vidimo kako nas se stalno bombardira s nekakvim idejama za poklone materijalne prirode. Naravno da svi vole dobiti takav poklon, svi smo radosni, ali stostruko su vrijedni oni pokloni koje dajemo od srca i iz duše, a to su pažnja, ljubav i vrijeme. I oni se zapravo izgrađuju u prave identitete, odrasle osobe koje imaju i svoj integritet. Dakle, nije bitno samo da oni imaju društveni status po svojim zvanjima, nego ponajprije da od malena kroz ovaj volonterizam i kroz humane akcije izrastu kao dobri ljudi. Točno. Evo, molim vas sad da čujemo vašu pjesmu. Ja sam odlučila pročitati jednu pjesmu, budući da je predbožićno vrijeme, koja je napisana o djetinjstvu kako smo imali nekad. I nema dakle nikakvih stvari u toj pjesmi što su danas možda izvor sreće za mnoge, nego sreća je samo to postojanje. Pjesma se zove Djetinjstvo. Škripala je pod nogama čista i mirisna bjelina. Otisci stopala ostajali su svježi iza nas dok smo žurili sretni u susjedno selo prema brijegu. Sanjke smo prekrili starom vunenom dekom, uže omotali šarenim vrpcama posuđenim iz mamine ladice, a kape su nam bile nagurane duboko u nabore starih kaputa. Na vrhu brežuljka stajali smo neko vrijeme, gledajući uspuhani i crveni ispod sebe malo prije prevaljeni put s ponosom i ushitom. Sova je spavala u krošnji graba, tamo na samom rubu šume, a vrapci sa suhih grana lijeske samo su uplašeno prhnuli u visine kada smo se, vrišteći od čiste radosti, spustili jureći na sanjkama niz bijelu padinu. Sjajno. Eto, to je Evo, već smo vidjeli, kao da smo gledali crtić, kao filmić. Zavičaj, taj ljubav prema zavičaju, prema domaćoj reči, tako ste rekli zadnji puta kad ste nam bili, je nešto što moramo baš njegovati. To je naš identitet i sjajno je da vi zapravo u sve te svoje pjesme ili svoje kratke priče ili romane zapravo implementirate i sve one koji
su možda u nekoj vrsti teškoće. U prošlom romanu ste imali Seku koja je djevojčica sa teškoćama. Ovdje imamo djecu koja su na neki način morala prebrzo odrasti jer su radi potresa morale napustiti svoj dom i otići sada u neku drugu groznu za njih situaciju, ali ipak su, ako imaju u sebe drage ljude i tu radost življenja, ipak se uspjeli izdići iznad toga. Tako je. To je nekako moja životna misija. Ja sam to već spomenula, da od djetinjstva uvijek nekako se trudim dati glas onima koji inače do glasa ne mogu doći. A to su djeca, starci i životinje. To mi je najbitnije. I htjela bih u stvari nešto reći iz osobnog iskustva, ako mi dopustite. Htjela bi to u stvari reći da bude poticaj nekome tko sad možda gleda nas iz kreveta s hrpom tableta kraj sebe i boji se što će biti sutra. Ima jedna pjesma, sigurno je u više verzije pjevana. Ja volim tu gdje pjeva jedna starica, sigurno starija od mene, 80 godina, prati je sin i snaha ili kći. A ta se pjesma zove Daj mi Bože snage za jedan dan. Neću sad na engleskom to govoriti, da nešto ne kažem krivo. I tu su stihovi koji otprilike idu ovako. Bože, ja sam čovjek. Bože, ja sam samo žena. Jučer je iza mene. Sutra možda nikada neće doći. Bože, molim te, daj mi snage za ovaj jedan dan. Htjela sam vam reći ukratko, vrlo kratko. Ja sam prije 25 godina bila bolesna. Bila sam otpisana u stvari. Nisu mogli pronaći o čemu se radi, nešto vrlo rijetko. Srećom nije bilo pogubno za mene. Srećom, jer netko očito od gore gleda to sve. I da se našlo 3 liječnika, Ante Reljić, hvala, isto izvrstan kirurg, pijanist, koji su mene spasili moj život. I vidite, tada kad sam čekala na operativni zahvat, u onoj hladnoj sobi i u onoj bolničkoj košulji, kad sam u jednom trenutku došla u napast da pobjegnem, da odem, ja sam poslije toga, i bila je sestra jedna kraj mene koja mi je sve vrijeme šaptala u uho, bit će sve dobro, bit će sve dobro. Ja sam poslije toga se ponovno rodila. Ja sam se rodila sa 50 godina. Kad je moja kći na svijet donijela mog unuka Leona, Arijana je tada već imala 3 godine, sinova kći. I ja sam htjela reći, u stvari, tim ljudima poručiti: ne dajte se, ne odustajte, ne gubite vjeru. Da nije bilo tih ljudi, niti jedne od ovih mojih knjiga ne bi bilo, niti bih ja danas sjedila ovdje, niti bi itko za mene znao, osim što bi moja djeca plakala za mnom, moja unučad, sestra i obitelj. Razumijete? To želim reći, mi nitko ne znamo što nas čeka. Život je čudo. I zato je važan svaki dan. I važni su ljudi koji su oko nas i da se osjećamo da smo voljeni. Zato ste vi ozdravili od te ljubavi i te vjere zapravo. Evo, možda je sada vrijeme, poštovani gledatelji, da najavim jedan samo mali insert od promocije nedavno promovirane knjige Krivnje i oprosti drage pjesnikinje Katarine Pahljine. Dakle, ovo je pravo vrijeme kad moramo u svoju duhovnu obnovu razmišljati sa sobom, kako ste lijepo rekli, razmišljam sa sobom, razgovaram se sa Bogom, ali da bi imala u svojoj duši mir, moram sama sa sobom priznati neke grijehe, otpustiti ih i znati oprostiti. Evo što nam je poručila u epilogu knjige draga Katarina Pahljina. A sada oprosti. Upravo kad je prvotna, najjača bol minula i kada je prihvatila činjenicu kako više nije dijete, skeletni kosac ponovno je zamahnuo bez milosti, iznenada, zločesto i bez žaljenja. Seko, ne znam kako da ti kažem, umrla je naša Blaža.
Jecajući joj je telefonom tu vijest javila Željka. Dođi što prije, i Peri sam javila. Šokirana Marija sjeda na prvi avion do Stuttgarta. Željka ju dočekuje. Najradije bi da odmah produže do Schwarzwalda, ali ispriječi snježno nevrijeme i čekanje brata s kojim žele podijeliti bol. Blažen muž Helmut također je u šoku. Javlja da im zbog iznenadne smrti bolnica zahtjeva obdukciju, pa se ništa ne zna o pokopu. Ostaje im samo čekanje i evociranje uspomena na sestru. Oglašivač Deutsche Bahna najavljuje dolazak vlaka iz Rijeke. Njih dvoje stoje na peronu, oslonjene jedna na drugu. Takmiče se koja će prva ugledati Peru. Izlazi, još krupniji nego prije, sa šeširom na glavi i koferom u ruci. Ogleda se, prilaze mu, on širi ruke, a sestre mu padaju u zagrljaj. Oprosti, oprosti, oprosti. Razmjenjuju se riječi kroz ridanje i suze. Između jecaja Marija podiže pogled k nebu. Ugleda bijeli obris, nalik na anđela raširenih krila. Blaženka, Blažo, jesi li sada sretna? Hvala. Koliko je snažno, poštovani gledatelji, znati oprostiti, moći oprostiti, otpustiti. Oprost je nešto što nas liječi. Ako ne možemo oprostiti, mislim da to nije dobro niti za nas. Dakle, ako zamjeramo nekomu tko nam je učinio nešto nažao, u stvari nije samo riječ o tomu da smo mi sada nekako opravdano ljuti. Mi moramo pomoći sebi da oprostimo, da otpustimo to od sebe i vjerujem da je tada lakše. Evo, s obzirom da idemo kraju emisije, da čujemo sad još jednu vašu pjesmu. Moja je pjesma posvećena Martini iz Zagreba, Arijani iz Berlina i svoj djeci sunca i svoj djeci s posebnim potrebama, s intelektualnim teškoćama, koja svoju radost i nevinost iskazuju na različite načine. Pjesma se zove Martina pleše. Martina pleše okrenuta suncu, ruku ispruženih na pozdrav vjetru. Lice nudi polenu slipa, a pogled usmjerava k paperjastim oblacima. Martina pjeva, iskreno i hrabro. Pušta glas u grane breza, sklada melodije koje otapaju led. Martina se smije, grleno i zvonko, čista srca i nevine duše. Odzvanja njen smijeh, daleko i nesputano, u visine, u visine. Sjajno. Evo, poštovani gledatelji, ako budete imali nekakve proslave, bilo što gdje mogu biti i djeca sa teškoćama, dajte im priliku. Dajte im priliku i poštovanje. One toliko puno toga mogu. I onako ranjivi, možda iz neke svoje poteškoće, vjerujte da nas oplemenjuju i zapravo nas podsjećaju što je u životu uistinu važno. A to je da se volimo, da se razumijemo i da budemo podrška jedni drugima. Evo, draga gospođo Slavice, što vi imate? O oprostu je sestra rekla sve. Dobro. I ja bih se s tim složila. Moramo imati snagu oprostiti, jer to nas u stvari oplemenjuje. Oprostiti, otpustiti. Što je rekao Cesarić, pukotina ima svaki život. Samo znate, ako ne znam imam li vremena pročitati ovu kratku pjesmu. Imate, da. Htjela bih samo reći, postoji priča o čovjeku koji je došao pred Boga s koferom, punim koferom. I onda ga je Bog pitao što to unutra imaš? Pa sve što sam stekao u životu, pa je nabrajao materijalno sve, pa kuću, obitelj i nematerijalno, naravno. Sve što je u životu stekao, a Bog mu je na sve to rekao, ali to ništa nije bilo tvoje. A on je rekao, na kraju, skratila sam skroz, zar ni duša? Ne, duša je moja. Onda je rekao čovjek, Bože, a što sam ja onda u stvari imao u životu? A Bog mu je rekao, imao si trenutke. To su oni trenuci kojima trebamo oprostiti, kojima trebamo voljeti, kojima trebamo shvatiti da ne pokazuju svi ljubav na isti način. Nemojmo osuđivati. Netko jednostavno ne zna pokazati ljubav. I samo dozvolite mi, molim vas, ovu malu božićnu pjesmu koja će razveseliti ljude i s kojima želim svima sretan i blagoslovljen Božić. Mala božićna pjesma. Ja bih Božić svijetao i bijel, kao sitnim šećerom posut.
okvir za sliku neokrnjen cijel, sjajnim zvijezdama osut. Ja bih Božić onaj od nekad, kad saklio se snijeg na stazi, onaj što noću sanjam gdjekad, tamo gdje ne trebaju mi putokazi. Ja bih Božić tih i skroman, s glazbom što svako srce takne, na posnom kruhu anđeo loman, na molitvu da me potakne. Ja bih Božić s mirisom cimeta i majčine ruke umrljane brašnom i da mirišu opet čaj ili meta na ormariću starom i prašnom. O, ja bih takav Božić htjela da se sva blagosti predam. Vazu u kojoj mirišu bor i imela i lica mila da cijelu večer gledam. Najljepša hvala. To je najljepša čestitka za Božić koju smo mogli sada dobiti. Evo, poštovani gledatelji, moramo završiti emisiju, ali kao što smo počeli sa glazbom i završit ćemo tako svečano. A za to su se pobrinuli članovi udruge osoba s intelektualnim teškoćama Krapina, koji znamo sada su u javnoj humanitarnoj akciji, prikupljaju sredstva za izgradnju svoje stambene zajednice, odnosno daju odgovor gdje bi oni bili u trenutku kad odrastu, odnosno kad njihovih roditelja ili skrbnika više ne bude. Dakle, najprije mojim gošćama od sveg srca hvala, iskrene čestitke. Želim vam od srca mira, zdravlja, svakog dobra i stvarno vam zahvaljujem što ste nam došli jer oplemenjujete ne samo današnju emisiju, nego jednostavno ovaj svijet jer svjedočite ljubav. U svakom slučaju, od sveg vam srca hvala. Hvala vama, Hvala vama, najljepša hvala svima čestitke. koji slušaju. I vidimo se sljedeće godine. Daj Bože Svako zdravlja. dobro, daj Bože. Evo, poštovani gledatelji, idemo sada čuti čestitku od onih koji nas trebaju, a koji nam zapravo pokazuju u životu što je uistinu Božić u svakome danu. Doviđenja.